Prije nekoliko trenutaka stigao je proglas Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije i predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i predsjedništvo Socijalističke federativne Jugoslavije objavili su večeras sljedeći proglas. Radničkoj klasi, radnim ljudima i građanima, narodima i narodnostima Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Umro je drug Tito. Očekujemo daljnje vijesti. Televizija Zagreb i Jugoslavenske televizije od ovog časa počinju emitirati svoj izvanredni program.